učiteljice i nastavnice, od srca vam želimo sretan 8. mart. Danas je 8. mart ili dan žena. Koliko nam je uloga žena bitna i važna. Te kakve uloge žene predstavljaju u našem životu opisale su mnoge pjesme, poeme i priče. Na ovom svijetu mnogo je lijepih stvari. I drvjeća, i ruža, i rijeka, i cvijeća. Ali samo je jedna nezamjenjiva, najljepša majka. Poslušajmo divne stihove o majkama koje nam izvode učenici od 1. do 4. razreda. Majka, svako dijete ima najljepšu majku na svijetu. Ona mu je važna kao sunce malenom cvijetu. Kao kap vode, dok taj cvjetić cvijeta i lista, svakom djetetu njegova majka najljepše blista. Ljubav beskrajnu daje, kad sretno je tužno ili sneno, svaku majku najviše voli dijete njeno. Čuješ li ptico, što letiš do neba, od tebe bi jedna usluga treba. Oglasi ptico svuda po svijetu, da najviše volim mamu na svijetu. I ti cvijete u zelenoj travi, izbavi osmijeh mojoj mami i šapni joj da je najbolja na svijetu. I poželim takvu djetetu. Moja je mama, dar sa neba i ono što meni najviše treba. Zahavotite, ljudi, ja vas molim, da najviše moju mamu volim. Ja nisam više mala, da darujem ti cvijet, niti sam sasvim stasala, da poklonim ti svijet. Za tvoj dan, mila mame, kažem ti veliko hvala, za svaku riječ, osmijeh i dodir koji si mi meni dala. Svu nježnost tvoju snagu želim ti vratiti. Jednog dana kad odrastam, sve ću moći shvatiti. Majka se brine za sve na svijetu, a o čemu naše mame najviše brinu, reći će nam učenici 4. razreda. Hej, hoćeš li se već jednom smiriti? Hoćeš li prestati cviliti? Hoćeš li prestati sobom trčati i zvečkom zvrčati? Ostavi već jednom sestricu na miru, ne skači po novom klaviru. Ruku na usta kad zivaš i kišiš, zar cipele svoje storom brišiš. Gle, opet si vodu prolio i slatki kakao zasolio. Daj se stišaj, papuče obuci, prestani lutke za kosu vuči. Opet si negdje verao, novi si hlače poderao, kvakeler marmeladom namazao, da mlijeko kipi, a nisi kazao. Misliš li prestati lupati, prestani po krevetu stupati. Ne moć po vodi rukave, ne spaj cvijeće kafe. Ne viči, seku ćeš probuditi, ja ću s tobom poluditi. Hej, gdje si? Što, zar si zakunjao? Da ti probam čelo. Jo, što ti je znojno i vrelo. Nije ti dobro, šta te boli? Daj mi već jednom odgovori. Zini, daj da ti vidim grlo, crveno ti je vrlo. Nije ti dobro, mazice mala, moj dobri dečko, što bih ti dala? Mišiću mali, lez ti samo, dobar si ti dečko, svi to znamo. Samo ti lezi, polako, pazi, mamino zlato. Mama te mazi. Što želiš, šapni mamici samo. Mali je bolestan, tišina tamo. Jesmo mami. Mama je dobra, mama je jasna. Ona je ponekad jako glasna. Ona je lijepa, najljepša basna, topla i mirna, zaista krasna. Kad se igra se, pa sam igračke spremiš, ti svoju mamu zapravo štediš. Kad se sam počesaš, sam umiješ likće, ti zapravo štediš mamine jutrašnjeg živaca. I kad sa školu sam spremiš stvari, ti svoju mamu štediš u stvari. Kad cipele i hlače čuvaš od blata, ti mami uštediš 2 dobra sata. Kad knjige i torbu držiš u redu, ti mami uštediš platu jednu. Jedino za mamu ljubav ne štedi, jer ljubav
tetka druga mama, nezamjenjivi dar djetinjstvu. Da je tetka važna u životu svakog djeteta potvrdit će učenici 3. razreda. Ja sam znao od samog početka da me je rodila moja tetka. Nisam imao nikakve pretke, nikoga živog osim tetke. Na cijeli svijet sam sa visine gledao kao tetkinog pametno čedo. Moja je tetka gospođa Rijetka, ona me muštrala svakoga petka. Šta ću da čitam, šta ću da pjevam, šta ću da pitam, u šta ću da zijevam. Zbog nje sam postao ovako fini ili mi se čini. Niko na svijetu ne voli kao Nana. Naninu ljubav, nježnost i ljubaznost teško je uporediti s nečim. Ona je osoba koju nam podršku u svemu daje i svojim nježnim savjetima kroz život vodi. Poslušajmo recitacije o našim dragim nanama u izvedbi 1. i 3. razreda. Dobro jutro, Nanice, poslala me mama da te pitam kako si da ne budeš sama. Kako ti je reuma? Boli li te sada? Ja ću ti otrati da mi budeš mlada. Da te pitam kako si, da li te srce dira. Došla sam ti sada ja sa kutijom što svira. Srina te voli kad je sušaš, Andja te voli kad se vrijedan, a dedo te voli kad na sportu postigneš uspjeh vrijedan. Babo voli kada slušaš, a kada ne slušaš. Mama voli kada se lijepo okupaš i kada se lijepo obučeš. Tetka voli kada si učit. Detak voli kada si dobar u školi. Jedino Nana ne traži ništa, Nana te voli jer te voli. Kad ujutro sutra ustaneš, nek ti teško ne bude, da na lice osmije staviš ti i mami kažeš volim te. A iz škole kada vratiš se, nemoj da zaboraviš, iz rusaka ljubav sladi i svojoj mami pokloni. Svaki osmijeh poklonjen, lijepa riječ, ljubav je, da pomalo treba ti, mami da se zahvališ. Hvala mama, hvala mama, hvala mama, hvala mama, hvala mama, hvala mama, za sve hvala, hvala mama, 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 za sve hvala, hvala mama. Iz škole kada vratiš se, nemoj da zaboraviš, iz rusaka ljubav izvadi i svojoj mami pokloni. Svaki osmijeh poklonjen, lijepa riječ, ljubav